Ovo je nekada bio kulturni društveni dom Partizan, a sada je improvizirani objekt koji predstavlja katoličku crkvu. Odmah do njega nalazi se pravoslavna crkva. Katolici iz Drvara od 1995. godine nisu mogli izgraditi vjerski objekt. Ovdje se doista mogla izgraditi crkva, međutim biskup Komarica nije htio graditi crkvu na tuđoj zemlji. Da se ne ponovi slučaj Fate Orlović iz Konjević polja, evo da se grade vjerski objekti na privatnoj zemlji, odnosno na tuđoj zemlji. Općinske vlasti su ponudile dvije lokacije, no poslije se ispostavilo da je to privatno vlasništvo. Župni ured Drvar i Banja Lučka biskupija godinama apeliraju na općinske i županijske vlasti, no uglavnom bez odgovora. Koliko je meni poznato, samo jedan službeni odgovor od strane općine, tadašnje načelnice Anke Papak Dodik iz 2006. u kojem ona odgovara da se ovo pitanje ne može riješiti jer urbanističkim regulacijskim planovima nije predviđena katolička crkva, a donošenje novog regulacijskog plana jako puno košta, općina nije u stanju snositi troškove donošenja tog novog plana i ona također tvrdi sa zadovoljstvom da katolici imaju prikladan prostor. U Drvaru žive većinom pravoslavci, a katolika ima u daleko manjem broju, tek njih 500. Sukoba nema, a osnovna škola Drvar je pravi primjer kako se zajedno može živjeti. Gradnja katoličke crkve predstavlja jedinu stvar koja koči žitelje Drvara da žive u potpunom suživotu. 2003. na 2004. godinu u osnovnoj školi u Drvaru je uvedena nacionalna grupa predmeta. Tako da je to od tad zastupljeno. Mislim da smo prva škola u Bosni i Hercegovini koja smo uveli nacionalnu grupu predmeta. Smatram da je ovo itekako političko pitanje i da oko izgradnje crkve se zaista ne bi trebale dizati tenzije, jer to se može riješiti vrlo kratko i vrlo brzo. Ako ovo ljudi žive u nekom mjestu da imaju pravo i na svoju bogomolju, pa ta. Ako imam ja, onda imaju i svi drugi. Općinske vlasti imaju jasan stav. To pitanje će se riješiti, no smatraju da nije od alarmantne važnosti. Suštinske ugroženosti nema. Da kažem da potreba ima i da ima svako različitih zahtjeva i da će to svakako biti jednog dana, nadam se i u neko dogledno vrijeme, riješeno na zadovoljstvo cjelokupne javnosti. Objekt je već u derutnom stanju, on nije naše vlasništvo i ne pada nam na pamet obnavljati ga jer to nije naša zgrada. Mi tražimo da se nama osigura, da nam općina osigura i plac zemljišni na kojim bismo mogli izgraditi svoju crkvu i da nam također izda sve potrebite dozvole od urbanističkih do građevinskih. Gradnjom katoličke crkve bi se riješila dva problema. Mladi bi dobili dom za kulturu, a vjernici svoju crkvu. No, izgleda kako to za sada nije u interesu politike. Ovaj dom itekako može koristiti za mlade, za vježbe, za ne znam nija školu plesa, judo, karate, folklor, druga kulturno-umjetnička zbivanja, evo kojih su mladi u Drvaru gladni. Jer ovdje mladi zaista prepušteni su samo kafićima i kladionicama.